Je li to direktna poruka koja se tiče sudjelovanja predsjednika Milanovića u ovoj kampanji? Tiče se svih sudionika koji u ovoj političkoj kampanji. Ali rekli ste da ste... To obvezuje sve političare. To smo jasno ovdje naglasili. Rekli ste da ste dobro sagledali cijelu situaciju, dakle vrlo dobro pratite što se događa. Predsjednik prema upozorenju Ustavnog suda ne bi smio sudjelovati u kampanji, on to vrlo otvoreno čini. Jeste li mislili prije svega na njega kada govorite o kršenju ustavno-pravnog poretka i ne, dakle, on je ignorira zapravo nekakve odluke? Mi u izjavi nikoga osobno ne prozivamo i zadaća naša nije da ikoga osobno prozivamo. Nikad u našoj nijednoj izjavi do sada niste mogli čuti da smo mi nekoga osobno prozivamo. Držimo se na čelu. U redu, niste izričito napisali. Nitko ne smije to kršiti, nitko. Odnosi se na sve. Niste izričito napisali, Petra Buljan, Dnevnik Nove TV. Izvoli. Niste izričito napisali na koga se odnose te rečenice, ipak jasno je u ovoj danoj situaciji u kojoj svi jesmo, u kojoj se razgovara, o čemu se već razgovara vezano za kampanju i kršenje Ustava, na koga te odredbe idu. Ja vas neću pitati da mi to potvrdite ili ne, jer je razumno i jasno kome ste to uputili, ali ću vas pitati, mislite li da će vam vjernici zamjeriti ovakvu prilično direktnu poruku? Mi nismo protiv nikoga, rekli smo politički neutralni. Ja mislim da iz ove izjave svaka politička opcija može za sebe nešto uzeti. Da. Ali poštivanje zakonitosti je nešto obvezuje i mene i vas i sve. A naši građani neka prosude ko se toga ne drži. Hoće li vam onda vjernici zamjeriti ovako direktno poruku? Nije, pazite, da to mislite meni društvo ćemo porušiti pravednost, pravne temelje društva, pa da će ćemo graditi društvo. Da li osobe koje tako nešto čine zaslužuju povjerenje? Ja mislim, to je temeljna pitanja. Neovisno osobe, ko god da to čini, je to garancija. Samo smo to htjeli reći. Evo, to je sad pravo, će to još bolje odmah reći. Ali svrstava li se crkva ovom porukom previše na jednu stranu? Ne. Uopće ne. Kako? Bilo tko, ponavljam vam, bilo tko, jednako bi stalo. Bilo tko. I to mora biti, mislim, za pravednost i zakonitost. I držimo se tih načela. Da je moj brat ili bilo tko drugi to krši, ja bi mu rekao, ne može tako. Smije li jedan građanin kršiti Ustav? I ako mi kažemo da se svi građani trebaju toga držati, ja mislim da smo dovoljno jasno sve rekli. Drugi nek vide, ako netko krši, to će drugi prepoznati. Mi smo rekli, ne, to nije dobro. To nije dobro. I to ne možemo činiti. Ne? Ako to netko čini, to je građani prosuđe. Mi su samo rekli da onima koji se ne drže ustavno pravo poretka, mi smatramo da ne zaslužuju povjerenje. Kako god bio? Ali znamo, imate li neku preporuku konkretno za predsjednika Milanovića, govorili ste da nisam nisam predsjednik, neku preporuku kako bi se trebao ponijeti, ali to bolo ono, u skladu s vaše smjernice. Oprostite, mi nisam sada više ne znam. Rekli ste na početku da ste vidjeli, prosudili, donijeli smjernice. Možete li dati neke smjernice predsjedniku? Koji je na... Ako nam se privatno objavi, u privatnom razgovoru ćemo mu sve reći. Slobodno može doći. Mislim, nismo otvorili se... Ali vi ste mu se javno obratili. Molim? Nismo se mi nikom obratili. Mi smo samo rekli temelje, načela i jednodušnog poredka. Ne moramo pričati o financijama, kažemo... Ne, ne, kažem vam samo da očigledno da su svi iz vaše poruke iščitali ono što smo na svojima kako četiri može i bez financija, to ćemo to reći. U redu, ali kažem... Mislim... Jel taj netko pročitao cijelu poruku koji se oglasio? To me isto zanima. Kažem, pročitana cijela poruka. Očigledno je da su svi više manje iščitali isto ono što smo vas na početku pitali. Jeste li predirektni? Znamo kako će tko reagirati. I nažalost svatko reagira iz svog nekoga, svoje percepcije i svog svjetonazora. Jasno da će jedni iščitati da smo se možda približili desnima po vrijednostnog sustava. Ovi desni će reći, pa evo napali su korupciju i nas će možda tu prozvati, ne? Pa će lijevi reći, eto i prema tome, trudili smo se biti neutralni. I trudimo se biti neutralni. Ni na čijoj strani. Jer crkva ne može biti politički neutralni. Znači, vjernici su ti naši članovi koji također su pluralni. Ja nemam pravo s oltara zastupati jednu političku opciju, jer s tim vrijeđam sve druge vjernike koji niste politički opcije. I molio bih da se tako to izpercepira. Mislite li da ste uspjeli ostati neutralni u ovoj poruci? Trudili smo se.
trudili smo se najiskrenije. A svako će iščitati što mu odgovara.